Dobro večer, 18. sati počinje dnevnik N1. Nizozemska nije dala odobrenje za prodaju Fortenove ulagaču iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Čudna priča. Zašto se od kupnje Fortenove odustali mirovinski fondovi? U priču upao šejk. Postoje indicije da su i hrvatski državljani sudjelovali u kršenju sankcija kod prodaje ruskog udjela u Fortenovi. Dakle, indicije da je netko hrvatski državljan također sudjelovao u pomoći oko izbjegavanja sankcijskog režima, što znači da će se s njima baviti one institucije koje se bave progonom. Međutim, naravno, treba prije svega utvrditi je li i tko je sudjelovao. Poklopilo se sve to s današnjim ročištem za takozvani veliki Agrokor. Više od 5 godina od upada policije u zagrebačke Kulmerove dvore, država stoji vrlo loše u pokušaju kaznenog progona posrnulog tajkuna Todorića. DORH pokušava potvrditi optužnicu u slučaju veliki Agrokor svjedočenjem Ismeta Kemala, vještaka kojega je Ivica Todorić nazvao relevantnim i ponovio da je sramota što se događa u našem pravnom sustavu. Žena od koje strebe političari u Hrvatskoj, glavna EU tužiteljica u posjetu Zagrebu, najavljuje nove slučajeve i traži specijalni policijski tim za prevare s europskim novcem. Šibensko brodogradilište Iskra u vlasništvu Slovenaca dokaz da brodogradnja u Hrvatskoj nije izumrla, ali da se u toj branši može raditi u plusu. Zagrebački advent vraća se u punom sjaju, gradonačelnik tvrdi, bit će bolji nego ikad, zaradit ćemo 4,2 milijuna kuna. Državni tajnik Ministarstva vanjskih poslova potvrdio je danas da Nizozemska nije dala odobrenje za prodaju Fortenove ulagaču iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Govoreći o mogućem kršenju sankcija režima Europske unije, Matušić kaže kako je to stvar organa progona, prema indicijama moguće je da se to i dogodilo. Na pitanje je li za očekivati uhićenja u Hrvatskoj, rekao je u ovom trenutku to ne mogu govoriti, ali postoje indicije da su i hrvatski državljani sudjelovali u pokušaju kršenja sankcija. Nekako poznati scenarij. Elvir Mešanović. Misteriozni arapski investitor treba odobrenje nadležnih regulatora za kupnju udjela od Sberbanke. Odobrenje niti je traženo, niti je dobiveno. Odgovor koji imamo od strane nizozemskih tijela da niti je tamo zatraženo bilo kakvo odobrenje, niti ono izdano. Čini se da se druga operacija u zadnji tren odvila u Rusiji, dakle na nešto na što hrvatska vlada znala, ne znala, bila informirana, bila neinformirana, ne može nikako utjecati. Pojednostavljeno, sumnja se da su zaobiđene sankcije i da postoje elementi kaznenog djela. Nadležna tijela u Republici Hrvatskoj surađivat će sa drugim tijelima kako bismo u potpunosti sagledali ovu situaciju koja sada postoji i što se tu točno i dogodilo i ko je u biti tu ulagač i da li je ta cijela operacija provedena na zakonit način. U vladi potvrđuju kako postoje indicije da iza priče oko arapske kupnje stoje hrvatski državljani. I svi oni koji su to radili, bez obzira bili oni hrvatski državljani ili državljani neke druge države, ako je to rađeno na nezakonit način, sigurno da će određene sankcije imati i ta transakcija, odnosno ona neće biti valorizirana ili legalizirana, s druge strane i ti ljudi koji su to radili vjerojatno će imati određenih problema. I evo, tu smo gdje jesmo, ali napravit ćemo sve da se ova transakcija poništi. Sumnjivo i nedavno odustajanje mirovinskih fondova od ulaska u Fortenovu. Iako je u AZ fondu novac hrvatskih građana, Hrvatska na njihova ulaganja nema utjecaja. Oni su to znali da je to strateški interes, konačno to je bila njihova ideja. Mi ćemo sigurno krenuti u da tako kažem, drugačiji način funkcioniranja mirovinskih fondova, naravno mijenjajući određene zakone. Ne govorite tu o nacionalizaciji ili... Ne govorim o nacionalizaciji, nego nekim drugim odredbama, ne bih htio sad to govoriti. Mogućim uplitanjem hrvatskih državljana bavi se i stalna skupina za praćenje i provedbu mjera ograničavanja u Hrvatskoj. Postoje dakle indicije da je netko hrvatski državljan također sudjelovao
u pomoći oko izbjegavanja sankcijskog režima. Neki mediji spominju kao ljude koji su uključeni u ovu priču, gospodina Filipovića i bivšeg člana upravnog odbora Fortenova grupe, gospodina Borojevića. Jesu li oni te osobe za koje vi sumnjate da su možda pokušale kršiti sankcije? U ovom trenutku to ne mogu ni potvrditi ni demantirati. Za predsjednika ovo je podzemni štakorski rat. SOA ga nije informirala, ali napominje, SOA ni ne vodi državu. Može li ova priča dovesti do velikih uhićenja? Ja sam uvjeren da ima nekog posrednika, 100%. Dakle, to je potpuno, neka kažu ko je taj, ako je to kažnjivo djelo. Ja ne mislim da je to kažnjivo prema onom što znam djelo, ali sigurno se netko, i to ne vjerujem da je jedan ili jedna, sigurno ih ima više. Ali moramo shvatiti o čemu se tu radi. Dakle, ta ruska banka ima 43% vlasništva i mora van. I nikako da izađe van. I došao zadnji dan i ljudi su nešto smislili. Plenkovićev jučerašnji odgovor novinarima Pitajte SOA zasmetao je i oporbi. I onda vrhunac svega. Andrej Plenković, mrtav hladan, na presici novinarima kaže Pitajte SOA. Pitajte obavještajnu agenciju što se događa. Ja ne znam da li on nekoga zeza, provocira ili se pravi naprosto glup. Na kraju se u svemu najviše naslađuje bivši šef Agrokora. Kaj se mi sad čudimo? Kaj se Plenković čudi? Kaj se cijela Hrvatska čudi? Pa svi smo htjeli da se Rusi maknu. Pa on je bil protiv Rusa. Pa sad su se Rusi makli, imamo novoga, razumijete, vlasnika i sve okej. Okay. A ništa nije okej, okay. Vlada očekuje da će se situacija raspetljati u idućih nekoliko dana. Vrlo optimistična prognoza. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. U studiju mi se pridružio kolega Domagoj Novokmet koji ovaj slučaj prati od samoga početka, ali prati sve vezano još od Agrokora pa Lex Agrokora koji smo imali. Domagoj, kako ti sve ovo skupa izgleda? Tim više jer ne znamo stvarni tijek dogovora kako je išao. Nizozemska pere ruke, kažu nije nitko tražio od nas nikakva odobrenja, ali nisu stvari baš tako jednostavne. Nisu stvari jednostavne i kompliciraju se svakim novim krugom sankcija. 31.10. ovaj ponedjeljak koji je za nas bio je posebno dramatičan zato što je to datum kada su isticala sva izuzeća za financijske operacije sa Rusijom, a koja su važila za poslove koji su u tijeku, budući da je ideja sa isplatom Sberbanka iz Fortenova grupe se svrstavala u tu kategoriju. Mnogi uključeni, bilo da su smišljali planove u Zagrebu, Amsterdamu ili u Moskvi, željeli su to ako ikako moguće riješiti do 31.10. jer od ponedjeljka to je još kompliciranije nego prije. Najprije podsjetnik kako trenutno izgleda struktura suvlasništva u Fortenova grupi. Dakle, 43% drži Sberbank, Pao Vujnovac je na otprilike 29%, ostatak drže VTB, sljedeci Knightheada, domaći suvlasnici, prije svega bivši dobavljači. S time da je posebno interesantna tu i pozicija VTB banke koja se drži tiho, jer nominalno udjel drži njihova europska podružnica koja je pod supervizijom, ali nije u istom položaju kao i Sberbank koji se želi riješiti svog udjela, a čuli smo više puta od samog Pavla Vujnovca i Fortenova želi njih isplatiti jer Fortenova je u problemu, oni moraju hitno refinancirati više od milijardu eura težak dug. Po informacijama koje možemo čuti od njih, teško je uopće pregovarati sa ozbiljnim bankama u ovim okolnostima ako imate ovakvog ruskog suvlasnika pod sankcijama. Ideja je dakle bila, što se tiče Pavla Vujnovca i onih koji su ga podržavali, a očito je to bila i hrvatska vlada, da mirovinski fondovi uđu na mjesto Sberbanka. To se nije dogodilo. I onda kada su svi bili uvjereni da sad tek treba sjesti za stol i smisliti eventualno neki drugi scenarij, shvatili smo da moramo pozorno pratiti zbivanja na karti Europe. Za početak najbitnije ovdje su Moskva, Amsterdam i Zagreb. Zašto? Zato što nakon nagodbe u Amsterdamu je registrirana zaklada Fortenova Stak koja formalno upravlja Fortenova grupom u Zagrebu. I ovi omjeri suvlasnički koje sam vam pokazivao vezani su za zakladu koja se nalazi u Amsterdamu. Sberbank pak svoj udio drži preko tvrtke SBK Art registrirane u Moskvi. Ona je dakle formalno vlasnik 43% udjela u zakladi u Amsterdamu. U ovom trenutku Rusi uz ostalo strahuju do dodatnog stezanja obruča sankcija koje bi možda
umjesto zamrzavanja, mogao značiti i zapljenu dijela imovine. Zato je njima važno da, bez obzira na probleme koje Fortenova ima, i zbog svoje perspektive pokušaju riješiti svoju poziciju. I tu ulazi u priču šejk iz Dubaja, koji je navodno bez due diligence-a za 500 milijuna eura u Moskvi otkupio čitavu tvrtku SBK Art, koja ima udio u zakladi Fortenova. To je već samo po sebi neobično, međutim, onda dolazimo do posebnog pitanja koje sad traži odgovor, a to je pitanje potencijalne uloge najmanje dvojice Hrvata vezanih uz Mali Lošinj i Jadranku u operaciji koja je odrađena u Dubaju. Riječ je naravno o Borojeviću, koji je nekad bio predstavnik Sberbanka u upravnom odboru Fortenova grupe, i o Krešimiru Filipoviću, koji je povezan sa Jadrankom. Obojica imaju interese poslovne i poslovne karijere u Moskvi i doista ne bi nikoga iznenadilo da, ako Rusi traže ponovno nekoga u Hrvatskoj za oslonac, da potraže nekoga tko je poslovno vezan uz njih. Ono što možemo čuti od države, dakle, kompletna transakcija je odrađena između Dubaja, koji ne primjenjuje režim sankcija na način na koji to radi, recimo, Europa, i zbog toga se tamo mnogi ruski poslovi odigravaju, i Moskve, nad kojom nitko nema nadzor, odnosno iz koje nitko ne može dobiti objektivne informacije. Dobro, ne smijemo zaboraviti ni to, kad govorimo o geopolitičkim igrama, ajmo staviti igre pod navodnike, da je Saudijska Arabija upravo bila ta koja je u Rusiji željela posredovati ka mirnom rješenju krize. Tako je. Općenito Bliski istok, sve zemlje Bliskog istoka, Saudijska Arabija, Katar, Ujedinjeni Arapski Emirati, vide ovdje priliku da se pokušaju redefinirati svoju poziciju. Oni su i kao proizvođači nafte posebno zainteresirani i plina za ono što će se događati u Rusiji. S jedne strane se na njih vrši pritisak, s druge strane su oni sad pokušali odigrati unutar OPEC-a svoju stranu igre, tako da ova priča koju promatramo, a koju nas zanima prije svega zbog sudbine Fortenova grupe, mora se gledati u širem kontekstu. I sad, zanimljiva je još jedna stvar u cijeloj priči, sve se baš evo razmučuje danas i da su uključeni Hrvati sve to skupa. Kada je ročište bilo za veliki Agrokor, domago idemo zajedno s našim gledateljima pogledati priču naše Vanje Kranic o suđenju za takozvani veliki Agrokor, na kojemu se naravno pojavio Ivica Todorić, ali se pojavio i čovjek koji je sve skupa navodno vještačio. Evo priča. Jedina pitanja za čovjeka koji je potpisao ključno vještačenje u slučaju Agrokor na posljedku su stigla samo od novinara. Mr. Kamal, are you ready? Ismet Kamal stigao je na drugu rundu procjene zakonitosti vještačenja poljskog KPMG-a, no nakon što ga je sud želio ispitati, a da pritom nije dobio svu dokumentaciju koju je ranije tražio, Ivica Todorić zatražio je pak izuzeća redom sudaca i predsjednika Zagrebačkog županijskog suda, svih zagrebačkih tužitelja, pa čak i šefice DORH-a. Htio njima pokazati da više ne mogu po nama gaziti, da nas ne mogu podcjenjivati i da mi imamo, da konačno i mi imamo jednu određenu snagu da krenemo, kak se zove, da tražimo istinu. O njegovim zahtjevima će sljedećih dana odlučivati DORH i Visoki kazneni sud, ali optužno vijeće dotad zastaje s radom, a Ismet Kamal nije stigao dalje od sudskog hodnika. Bez te dokumentacije glupo je saslušavati svjedoka, jer ćemo ga definitivno nakon dobave dokumentacije mora dobiti ponovno. Sve je ovo dio gotovo 3 godine duge bitke obrane za izdvajanje oko 9 milijuna kuna vrijednog vještačenja iz spisa. Uvjereni su da KPMG nije revizorska kuća, niti je Kamal vještak, a kada im je već tužiteljstvo povjerilo vještačenje, onda većinu posla nije smjela odrađivati hrvatska podružnica, jer je ranije radila za Agrokor, što je sukob, kažu, interesa. I ne daju ugovor, i ne daju, i ne daju, ne daju. Zašto ne daju ugovor? U čemu je problem? Ja mislim da bi svašta vidjeli, da bi vjerojatno se dogodile i bitne ostavke i da bi se dogodilo bitni prekoričenja ovlast. Utvrđeno je da su zaposlenici hrvatske podružnice zaista odradili 90% sati na vještačenju, a njihova imena ne otkrivaju ni tužiteljstvo, ni KPMG. To je skandalozno samo po sebi, jer ponavljam, osnovno je pravo stranaka u postupku, a pogotovo je osnovno pravo okrivljenika, da zna koje su to osobe koje obavljaju tako važnu funkciju kao što je to vještačenje u kaznenom postupku. U Hrvatskoj nije bilo tvrtke koja je mogla odraditi ovakvo vještačenje, jedan je od argumenata tužiteljstva, a pozivaju se i na izjave o neovisnosti zaposlenika. Ti argumenti nisu uvjerili Visoki kazneni sud, koji je optužnom vijeću naložio da ovoga puta utvrdi imena i provede test objektivnosti. Sporno kao županijskom državnom odvjetništvu da se pokaže na sudu ugovor koji ste potpisali sa Ismetom Kamalom, odnosno sa KPMG Poljska. To nije relevantno za ovaj postupak.
To je naše mišljenje. Zašto ako obrana tvrdi da je on u sukobu interesa i da postoje problemi vezani mi za zakonite? Mi smatramo da nije relevantno. Pa visoko kazneno suda kaže da to je relevantno. Sve će se, dakle, sva pitanja na koja je ukazao Visoki kazneni sud će se ispitivanjem vještaka riješiti. Evo, hvala, nemam komentara. Upravo na tom sudu na kraju će ponovno završiti žalba nezadovoljne strane nakon što optužno vijeće po drugi puta donese odluku hoće li izdvojiti vještačenje iz spisa ili ne. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Evo, dakle, vidjeli smo puno zanimljivih stvari. Na kraju pokazat će se da je Ivica Todorić u puno stvari bio u pravu. Vidjet ćemo, još je dalek put do zaključenja, ali doista u ovom trenutku rezultat ne izgleda dobro za DORH. U slučaju Mali Agrokor nepravomoćno je oslobođen, u slučaju optužnice nikako da se potvrdi optužnica uopće. U slučaju Veliki Agrokor imali smo ovu situaciju koja je sama po sebi problematična, a u međuvremenu Ivica Todorić inače i danas nakon ročišta nama novinarima komentirao arbitražu koju je međuvremenu pokrenuo protiv Hrvatske i kaže da je jako zadovoljan. Svi čekaju negdje, kaže on, ipak ne do kraja prosinca, nego do kraja siječnja presudu. Podsjetimo, s obzirom da je jedan od bisera koji je ugrađen u Lex Agrokor to da postoji pravni diskontinuitet, eventualno Todorićeva pobjeda u Washingtonu neće značiti problem za Fortenova grupu, nego za hrvatsku državu, odnosno za hrvatske građane. A što se tiče ovog prijepora danas, možda da najprije skiciramo građanima, sve počelo 2018. kada je tadašnji glavni državni odvjetnik Dražen Jelenić odlučio raspisati međunarodni natječaj smatrajući da je to najbolji način za vještačenje u ovom slučaju. Pobjedu je odnio KPMG Poljska, taj posao je plaćen 8,6 milijuna kuna, a posao KPMG Poljska bio je da vještačenjem potvrdi i potkrijepi optužnicu tešku 1,2 milijuna kuna, optužnicu koja se stavlja na teret Todoriću, optužnicu koja kaže da je manipulirao podacima o poslovanju tvrtke, da je manipulirao prodajem udjela u Agrokoru, odnosno otkupom udjela koji je imao EBRD u Agrokoru, kao i cesijom kojom je postao u konačnici on osobno vlasnik dvorca Kulmerovi dvori. Međutim, obrana u ovim slučajevima, odnosno u ovom slučaju, tvrdi da ima dokaze da zapravo posao nije obavljen u Poljskoj, kako je dogovoreno, nego da je zapravo posao obavio KPMG Hrvatska, koji je po njima u sukobu interesa, jer je KPMG Hrvatska radio i za Todorića, i za Vladu Republike Hrvatske, ali i za Antu Ramljaka, izvanrednog povjerenika, koji je podigao prvu kaznenu prijavu. Željeli su to danas raščistiti. Međutim, Kamal je došao na sud, ali poljski KPMG oglušio se na zahtjev Hrvatskog suda i nije poslao traženu dokumentaciju. Jedan problem je dakle ovo pitanje potencijalnog sukoba interesa. Drugo pitanje je je li Kamal po tvrdnji obrane uopće adekvatan za vještaka, imali sve potrebne licence. I treća stvar koja njih muči, čuli smo Todorića u prilogu kolegice Kranic nekoliko puta, gdje su papiri, oni žele vidjeti ugovor koji je Kamal potpisao sa DORH-om, jer DORH tvrdi da zbog GDPR-a ne može obrana ispitivati ljude koji su doslovno i vještačili taj predmet. Obrana smatra da je to neprihvatljivo u bilo kojem sporu za bilo koje građanina Hrvatske, da niste u mogućnosti propitati onog vještaka koji dokazuje vaš krimen. GDPR je dostupan čak i ovim tvrtkama telekomunikacijskim kad traže vaše podatke i produžetak ugovora da ne morate potpisati. Malo šale, ali ovako bismo zaključili, Hrvatska je mala zemlja za velike poslove. Za velike poslove i za velike probleme za organe gonjenja. Todorić doista u slučaju da zajedno sa ostalima uspije u ovom slučaju osporiti ovo vještačenje, doista onda dovodi DORH u probleme, jer bez ovog vještačenja ovakva optužnica teško da može funkcionirati. Hvala ti puno. Eto, u posjet Zagrebu stigla je glavna europska tužiteljica. Rad njenog ureda dobro je poznat u Hrvatskoj, budući da su svega nekoliko mjeseci rada otvorili istrage protiv visoko rangiranih političara koje su do tada stale u ladici. Laura Koveši ne misli stati, očekuje se finaliziranje već započetih i otvaranje ovih slučajeva korupcije i pronevjere europskog novca. Mila Moralić. Dvoje bivših ministara, Gabriela Žalac i Tomislav Tolušić, jedan aktualni i jedan bivši gradonačelnik, čelni čovjek agencije koja se bavi EU fondovima. Nema te zemlje u EU koja se može pohvaliti ovako visokim profilom dužnosnika koje je dohvatio Ured europskog javnog tužitelja. Ipak tužiteljica ističe da su njenom uredu svi jednako važni, bez obzira na kojoj funkciji bili.
There is a myth that I would like to destroy today. If Croatia or Bulgaria or Romania has more cases than another member states, it doesn't mean that those countries are more corrupt than the others. There is no clean country in Europe. There is corruption everywhere. U prvoj godini rada ureda zapljenjena je kriminalna imovina u vrijednosti od 250 milijuna eura. Godišnji proračun ureda je 44 milijuna eura. Na jedan uloženi euro dobijete 5, izračunala je Koveši. Od hrvatskih vlasti tražila je još specijaliziranu policiju, elitni tim koji će se baviti samo njihovim slučajevima. We do not want to be in that situation when we have a complex case like almost all the cases in the PPO and we call a police officer and said, look, I'm very busy, I have other cases to solve, I cannot work in your case. A Gabriela Žalac i dalje je svima prva na pameti kada je u pitanju ured javnog tužitelja. U ladici se nisu dohvatili europski tužitelji. Što znači predmet nije živ? Pa predmet, dakle, na njemu se radilo pa se više ne radi. Dobro, je li u ovom slučaju to bilo tako? U kojoj fazi ste vi onda uzeli u ovom slučaju prije? Dakle, u ovom predmetu smo mi donijeli odluku o pokretanju istrage. Znači da nakon zaprimljene obavijesti nadležnog nacionalnog tijela. Znači da predmet nije bio živ? Ja sam odgovorila kakvu odluku smo mi donijeli na temelju podataka koji su nam dostavljeni. Da budemo potpuno jasni, biste li vi mogli pokrenuti istragu i preuzeti taj predmet da USKOK nije s njim završio, odnosno da USKOK i DORH nisu s njim završili? Da, mogli smo preuzeti, ali onda bi se radilo o evokaciji predmeta. Ali nije. Znači u ovom slučaju... Dakle, pokrenuli smo istragu. Oni su s njim završili. Mi smo pokrenuli istragu. Uslijedila je lavina reakcija nepovezane izjave glavne državne odvjetnice i ravnateljice USKOK-a. Godinu dana kasnije Koveši se više ne vraća na taj slučaj, nego najavljuje nove. I visited a lot of member states and a lot of people were arrested. But how do you comment the fact that Croatian authorities couldn't find anything? Do you see... As I said, I do not comment specific cases. But the same that someone is arrested, this means that our prosecutors work, so... Da Hrvatska ima tako visoko rangirane dužnosnike pod europskim optužnicama, prokomentirali su i u oporbi. Iskreno se nadamo da će svi ti ljudi biti privedeni dakle, pred pravdu i da će se istražiti dakle, svi ti slučajevi, posebno javne kompanije kao što je HEP, za koje smo najavili da je pred istragama europskih tijela iz razloga što su se sa europskim novcima kupovala brojila. Sva sreća da postoji taj ured, jer su naša tijela kaznenog progona doista preslaba, brojčano preslaba. Naš USKOK ima svega 33 pravosudna djelatnika. Dakle, da imamo 33 Avengersa, oni se ne mogu nositi sa korupcijskim aferama koje generira samo jedno ministarstvo. Za sad je podignuta jedna optužnica, one za dvoje ministara još se čekaju. Europski tužitelji brane ih pred hrvatskim sudovima. Mila Moralić, N1, Zagreb. Održan je sastanak resorne koordinacije HDZ-a Hrvatske i HDZ-a BiH. Ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman i predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović rekli su da su zadovoljni suradnjom, koordinacijom i rezultatima izbora u BiH, a danas su razgovarali kako dodatno mogu unaprijediti demografsku politiku, socioekonomske odnose, znanost, obrazovanje i kulturu. Ova koordinacija želi dati resornu potporu svim onim tijelima i svim onim ministarstvima, odnosno tijelima dakle, u federaciji, koji se zapravo brinu za očuvanje i položaja hrvatskog naroda, ali kako bismo i Bosnu i Hercegovinu približili još više Hrvatskoj i kako bi ona naravno ostvarila kandidacijski status za članstvo u Europskoj uniji. Jedna pozitivna gospodarska priča. Šibensko brodogradilište Iskra u vlasništvu Slovenaca dokaz je da brodogradnja u Hrvatskoj nije izumrla, ali i da se u toj branši može raditi u plusu. Posla imaju preko glave, narudžbe stalno pristižu, navozi su krcati, a skoro su popunjeni svi kapaciteti za remontnu sezonu, no imaju jedan veliki problem. Radna snaga. Natječaji su otvoreni, no nitko im ne dolazi. Vesela Šegvić. Kruno je sa samo 20 godina postao glavni i odgovorni u Iskri za ovaj stroj, koji kodnim naredbama reže aluminijski lim. Srce je to proizvodnje brodova koji se ovdje rade isključivo od aluminija izrezanog upravo kod Krune.
izašla je natječaj u firmi za skladištar, ja sam se prijavio, hvala Bogu, iskočila je prilika da firma kupi i uloži u ovaj stroj i odabrali su mene pošto sam te struke. Navozi šibenskog brodogradilišta puni su do kraja godine. Pri kraju je i popuna kapaciteta za remontnu sezonu. Trenutno je zaposleno 178 radnika, no nedovoljno za obujam posla. Za mene kao čovjeka koji vodi firmu događa onaj najgori scenarij, a to je da imamo posla unaprijed u pipeline-u, ali nažalost nemamo dovoljno radne snage i kapaciteta da to izvršimo. Zbog toga su morali posegnuti za stranom radnom snagom. It's great, it's good for me, it's working here, because the salary is good for me, salary in the Philippines is small, here is the better for me. Odaziv naših ljudi je slab, unatoč uvjetima i iznad prosječnim plaćama koje, kako kažu, nude. Pokušali su povući radnike iz Brodosplita, no bezuspješno. Istina je, nažalost, evo, da su nam se od svih 1000 i nešto radnika Brodosplita koji su ostali bez posla javila 3 radnika iz Indije koji su na dan kad im nije na vrijeme isplaćena plaća dali otkaz i počeli tu raditi. Jedan od njih je Laksman. For India no work too much. Here is work continually maybe 2 years. India maybe 2-3 months work. Here is very good. Brodogradilište je angažirala i država, jedan brod za MORH te 6 brodica SAR koje je naručilo Ministarstvo zdravstva. Brodice će biti duge 15 metara, moći će ploviti brzinom 35 čvorova sagrađene od aluminijskih legura, maritimnih sposobnosti da su nepotopive. Nadamo se do godine, do 9. mjeseca svih 6 brodica da će biti isporučene. A glavna i odgovorna za njih je žena. To su brze brodice koje će izlaziti i spašavati ljude kada su najteži uvjeti na moru. Slušaju li vas obzirom da ste žena? Pa moram reći da imam osjećaj da čak slušaju više žene od muškaraca. Tako da mislim da nam super ide. Da im ide dobro pokazuju i brojke. Godišnji im je prihod 20 milijuna eura. Jedan od recepata uspjeha je kvaliteta proizvoda i radna snaga, kaže prvi čovjek Iskre. Imamo uhodanog klijenta kojem isporučujemo kvalitetne proizvode, klijent se vraća, plaća nam fair cijenu za to što radimo i onda nema straha. S druge strane, svoje zaposlenike također tretiramo fair i korektno. Nažalost, ovo je još jedan pokazatelj da kada radnika potrebnih za razvoj brodogradnje u Hrvatskoj polagano izumire, pogotovo nakon što su kvalitetni radnici iz Uljanika otišli mahom u susjednu Italiju, a sličan scenarij čini se čeka i Brodosplit. Vesela Šegvić, N1 Šibenik. Ostanite s nama, uskoro više o zagrebačkom adventu. Paljenje lampica 26. studenog, advent i na novim lokacijama, raskošniji nego do sada, ali energetski prihvatljiv zbog štednje rasvjete, jer će se gasiti ranije. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je da civili u ukrajinskoj regiji Herson, čije je pripajanje Rusiji Moskva proglasila u rujnu, moraju biti evakuirani iz zone sukoba. Jučer je zamjenik guvernera Hersona Kiril Stremusov, kojeg je imenovala Rusija, objavio nekoliko videozapisa u kojima civile poziva da napuste dio pokrajine na zapadnoj obali rijeke Dnjepar. Rekao je da će ruske snage vjerojatno uskoro prepustiti zapadnu obalu Ukrajini. Igor Bobić. Pontonski most preko Dnjipra jedina je veza Hersona i ostatka okupiranih ukrajinskih pokrajina te majčice Rusije. Jedino što je preostalo civilima u naletu ukrajinske vojske. U 24 sata prebacili smo 1200 automobila i 5000 civila. Da baš to trebaju učiniti, poručio je samoproglašeni predsjednik samoproglašene države Herson, koju je potom pripojio Rusiji, Vladimir Putin. Sada, naravno, one koji žive u Hersonu treba ukloniti iz zone najopasnijeg djelovanja, jer civilno stanovništvo ne bi trebalo patiti zbog granatiranja, ofanziva i kontraofanziva ili bilo koje druge vojne aktivnosti. I dok je na dan nacionalnog jedinstva zemlje Putin ponovio da je sukob Rusije s neonacističkim režimom u Kijevu bio neizbježan, jedan od rijetkih saveznika ili barem ne protivnika, kineski predsjednik za to ima sve manje razumijevanja. Ako je vjerovati njemačkom kancelaru koji se s kineskim predsjednikom sastao u Pekingu, Xi Jinping se složio da su prijetnje nuklearnim oružjem neodgovorne i vrlo opasne, te bi Rusija time prešla granicu koju je međunarodna zajednica postavila.
Kina je velika zemlja i kao globalni faktor te stalna članica Vijeća sigurnosti UN-a ima odgovornost za svjetski mir. Rekao sam predsjedniku Xiju da je važno da Kina iskoristi svoj utjecaj na Rusiju. Radi se o poštovanju principa povelje UN-a, o suverenitetu i teritorijalnom integritetu svake zemlje, što je važno i samoj Kini. Na sastanku ministara vanjskih poslova G7 u Njemačkoj razgovaralo se o ruskim napadima na ukrajinsku infrastrukturu i o načinima kako pomoći da se to spriječi. Ukrajinci brane svoju zemlju uz pomoć međunarodne zajednice i to je nevjerojatno učinkovito. To je naravno loša vijest za Vladimira Putina, jer bi on volio da se bavimo nečim drugim, ali on nas neće omesti. Poruka koju šaljemo sa sastanka G7 je da ćemo nastaviti pomagati Ukrajincima da obrane svoju domovinu. Ima i dobrih vijesti. Najuspješniji moderator odnosa jedne i druge strane u Ukrajini, turski predsjednik, dogovorio je s ruskim vladarom da se prema sporazumu o transportu žitarica Crnim morem one šalju siromašnim zemljama. Zira sa im Putin. Kad sam prije nekoliko dana razgovarao sa gospodinom Putinom, ponudio je da žitarice pošaljemo besplatno zemljama poput Džibutija i Sudana. Složili smo se i dogovorili da ćemo detalje raspraviti na samitu G20. Istorobno Ukrajinci dižu moral poštanskim markama. Nakon što su njima najavili njegovo rušenje, sada slave dizanje u zrak Krimskog mosta. Igor Bobić, N1 Zagreb. Nestašica plina te oslonjenost europskih elektrana na plin ubrzali su inflaciju diljem Europske unije i eurozone. Pada kupovna moć građana, pa se najavljuje i novi ciklus recesije u najvećim europskim ekonomijama. Što svemu misle vodeći hrvatski energetski stručnjaci i analitičari, te hoće li uslijediti nova poskupljenja energenata za građane i poduzetnike, doznala je Nataša Vidaković. Ekstremna poskupljenja svih energenata i strah od zime, okolnosti su u kojima čitava eurozona očekuje 2023. Hoće li Europa imati dovoljno plina i kako osigurati dugoročnu energetsku stabilnost dok traje ruska agresija na Ukrajinu, pitanja su na koja su pokušali odgovoriti energetski stručnjaci na konferenciji Eurotransformacija. Motivirala nas je trenutna situacija i energetska kriza, općenito ekonomska kriza, recesija, problemi s kojima se suočavaju svi građani, poslovni sektor. Stručnjaci su složni. Straha za građane od nadolazeće zime nema. Hrvatske zalihe su također pune, kao i sve europske. Mi osim toga imamo i dodatni, rekao bih, zalihe plina u LNG terminalu koje nisu sasvim naše, ali mogu biti naše uz. Pa je to samim time i prednost nekako Hrvatske. Da, kako da je. Prema tome ne treba se bojati što se tiče same opskrbe, barem za sada i barem ove zime. U lipnju ove godine najavljena je i nadogradnja dodatnog modula LNG terminala kako bi se osigurale dodatne količine ukapljenog plina za sljedeću plinsku godinu. To je za Republiku Hrvatsku jako važno da postanemo ta ulazna točka u kojoj će ti energenti dolaziti i predstavljati zapravo dio pojačanja sigurnosti opskrbe Europom. Ipak cijene energenata drugi su par rukava koji će i dalje diktirati potražnju na tržištu. Nažalost, rast cijena energenata će se izgledno nastaviti. Možda neće po pitanju cijene nafte, možda neće na globalnim tržištima, ali ono što pogađa nas u Europi hoće. Pogotovo je tu rizik rasta cijene plina i energetska kriza vjerojatno do 2024. neće završiti. Cijelom svijetu trebaju ozbiljni pregovori i početak ozbiljnih pregovora na završetku rata. To će biti, rekao bih, i svjetlo na kraju tunela, figurativno govoreći, za izlazak iz energetske krize. Iako je pred nama kriza, stručnjaci ju vide kao svojevrsni pokretač zelene tranzicije u Europi. Ono je usmjereno na obnovljive izvore, ugljikovodik i geotermalnu energiju. Ipak štednja je nešto na što će se svi građani morati priviknuti. Nataša Vidaković, N1 Zagreb. Ukupno 33 djece s poteškoćama u razvoju u osnovnoj školi Samobor od srijeda nema organiziran prijevoz do škole zbog toga što se na natječaj koji je proveo grad nije javio niti jedan prijevoznik. Do ove godine prijevoz djece organizirala škola takozvanim jednostavnim nabavom jer trošak nije prelazio 200.000 kuna. Ove godine trošak je veći pa je prema zakonu javnu nabavu trebao provesti grad. Pričali smo s dosadašnjim prijevoznikom koji je djecu vozio sve do prošlog petka 20.
28. listopada, no na natječaj grada se nije odlučio javiti. Novi prijevoznik djecu bi trebao voziti od 1. studenog do kraja školske godine. Nismo se javili na natječaj iz jednostavnog razloga jer je prekasno je dat natječaj i nije prilagođen, dakle, uvjetima koji su na terenu. Dakle, ne ostane na 150 dana, nego 135 i ta cifra koja je, je dovoljna, ali ne na taj broj dana. Dakle, samo ste trebali prilagoditi broj dana koji je ostali, situacija riješena. A što to znači broj dana? Možete li mi pojasniti o čemu se... Dakle, školska godina ima 175 dana. Od toga mi smo odvozili 40 dana na narudžbenice i ostalo nam je 135 dana od 1.11. Dobro. E sad druga stvar. Je li točno da taj natječaj zapravo je raspisan na način da su sredstva ista kao i prošle godine? Pitam vas to u kontekstu ove energetske krize kada su cijene goriva i energenata porasle. Ne, prošle godine smo radili na jednostavnu nabavu, odnosno jedan dio je financiran pomoću te jednostavne nabave, a drugi dio preko narudžbenica. Dakle, tu smo se pokrivali. Makar smo i prošle godine radili s minusom. Dakle, i prošle godine je bila katastrofa. A ova sa ovim iznosom na ovaj broj dana jednostavno ne pokriva potrebe. A koji je to iznos? 450.000 kuna na 150 dana. To je bilo 1.333 kune po kombiju dnevno. Umjesto 6 odjeljenja, koliko su ih imali do ove godine, škola je od resornog ministarstva zatražila zahtjev za dodatnim 7. odjeljenjem. Odobrenje su dobili, saznajmo škole iz ministarstva, 8. kolovoza. Grad je natječaj objavio više od mjesec dana kasnije, 27. rujna. Iz grada su se oglasili o ovom slučaju, naglasivši da im je žao i djece i roditelja koji su ostali bez prijevoza. No ističu da u javnu nabavu nisu mogli krenuti ranije, jer kažu čekali su da škola dobije odobrenje od ministarstva. Naglašavaju kako uvjeti raspisani u natječaju nisu sporni. U privitku natječaja objavili su osobne podatke djece, imena, prezimena i adrese, na što su neki se od roditelja požalili. To je sastavni dio natječajne dokumentacije. Pristup natječajne dokumentacije nije javan. To ide putem elektroničkog oglasnika gdje pristup tom dodatku za sami natječaj imaju samo oni koji imaju lozinku i šifru na elektroničkom oglasniku i koji mogu ući da se vide, odnosno budući eventualni ponuditelji. Nekakvi interesi su bili iskazani prije, ali dok nije formalno pravno zadovoljena procedura upisa, mi ne možemo pristupati pripremi dokumentacije. Zašto? Zato u dokumentaciji, odnosno u samoj to pripremi, svaki prijevoznik mora imati točnu informaciju o djetetu koje vozi, jer taj prijevoz funkcionira po principu kućnog praga. Znači, prijevoznik dođe do kućnog praga, pokupi dijete, stavi ga u kombi, zaveže ga i otpela ga do škola. Znači, to funkcionira na taj princip. Znači, mi smo morali imati točnu informaciju. Prijevoz se vrši na području grada Samobora, Svete Nedelje i Stupnika. Radi se o 33 učenika, što je veliko područje za pokret i nije jednostavno bez konkretnih i točnih informacija odrediti i kilometražu i cijenu i ostale neke parametre. Da smo mi čekali konkretnu informaciju od ministarstva, pisani papir, mi još dan danas ne bi imali raspisan natječaj. Znači, to vam je stvarno stanje. Znači, mi smo na temelju usmene informacije od ministarstva na svoju ruku, na svoju inicijativu zbog djece, da im se može pružiti adekvatno obrazovanje i prijevoz do škole, mi smo na svoju ruku pokrenuli postupak javne nabave prije. Svaki prijevoznik koji je odabran, koji će biti odabran, on vozi, on je plaćen za točno onoliko dana koliko vozi. Znači, on neće biti plaćen za svih 150 dana ukoliko ne vozi 150 dana. Ali svi znamo kakve su nam situacije bile zadnje dvije godine u državi. Od korone, od nekakvih prekida nastave. Nikad ne znamo što može biti do kraja ove školske godine. Da li će biti možda potrebni vikend nastave ili nekakva terenska nastava ili nešto, pa je sve to uključeno u to da nemamo problema kasnije sa eventualnim aneksom ugovora, narudžbenicama ili koja znam kakvim metodama. Znači, krivog obračuna dana nije... Ne. Bitno da je ovaj problem riješen, pa će od ponedjeljka moći normalno u školu. Gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević na konferenciji za medije predstavio je Advent u Zagrebu za ovu godinu. Advent u Zagrebu održat će se od 26. studenog do 7. siječnja 2023. Trg doktora Franje Tuđmana s ugostiteljskom ponudom te Park Grič i Stara Vlaška. Tri su to nove lokacije ovogodišnjeg Adventa u Zagrebu, koji je više godina za redom odnio titulu najbolje adventske manifestacije
a potom se dvije pandemijske godine odvijao u skromnijem obliku. Na Gornjem gradu se otvara muzej ikone, a u muzeju grada Zagreba se otvara radionica puhanja staklenih kuglica. Žive jaslice će ove godine najvjerojatnije biti na Opatovini. U Staroj Vlaškoj će biti organizirani kulturni programi petkom, subotom i nedjeljom, dok će na trgu Franje Tuđmana biti zabavni park. Klizalište se ponovno vraća na Trg kralja Tomislava, iako u manjem obimu. Zagrebački advent ove godine počinje 26.11. sa paljenjem prve adventske svijeće u 17 sati na glavnom gradskom trgu i trajaće zajedno sa novogodišnjim programima sve do 7.11.2023. godine. Dakle, puna 43 dana ove godine, bogati programi, uistinu sjajne i lokacije i sve što su naši partneri, zahvaljujem se unaprijed, pripremili za ovu godinu. Odlučili se za jedan hibridni model u odnosu na prošlu godinu, na način da smo za neke lokacije ostavili metodu aukcije za ugostiteljske sadržaje i prigodnu prodaju. Međutim, kako bi dobili kvalitetan program na samim lokacijama, na samim javnim površinama, odlučili smo se isto tako i za javni natječaj, govorim grad Zagreb i ustanova Maksimir, zato što neke od zelenih površina upravlja njima direktno ustanova Maksimir, s druge strane druge javne površine njima upravlja direktno grad Zagreb. I naravno da je i ustanova Maksimir gradska ustanova. Tako da smo raspisali natječaj za organizatore manifestacija na tim javnim površinama, koji su uz unaprijed predvidljive troškove morali ponuditi što je moguće bolji program. Tisuća stanovnika u nekoliko gradova u unutrašnjosti Australije, u njezinoj najnaseljenijoj državi New South Wales, evakuirali su svoje domove tijekom noći s više od 100 upozorenja na poplave nakon što su se nabujale rijeke izlile i približile rekordnim razinama. Velike poplave trenutno pogađaju Forbes ruralni grad u poljoprivrednom pojasu države. Istok Australije zahvaćen je četvrtom velikom poplavnom krizom ove godine zbog višegodišnjeg vremenskog fenomena La Niña, obično povezan s povećanjem količine oborina. Nažalost, sve češće izvještavamo o posljedicama klimatskih promjena koje ne utječu samo na nas, već i na životinjski svijet. Posljednja suša u Keniji dovela je do 205 smrtnih slučajeva afričkih slonova. Volonteri, članovi Svjetske udruge za prirodu, rangeri parka zajedničkim snagama pokušavaju očuvati na životu oni koji su preživjeli. Donoseći im vodu i hranu, glavni fokus je na mladuncima koji su krhki nego odrasle jedinke. Jedan od koordinatora udruge ističe, nije riječ samo o divljem životinjskom svijetu, ugrožena je stoka koja je za taj teritorij ključna za prehranu. Ističe kako je cijela generacija slonova nestala pod utjecajem suše, te se pita što će biti u idućih 8 godina. Nakon dugog niza suhih i mirnih dana u veći dio Hrvatske je danas stigla kiša na Jadran i olujno jugo. Što nas čeka za vikend, donosi Kristijan Božarov. Dobro večer. Promjena vremena koja je stigla tijekom jutarnjih sati na sjeverni Jadran danju se raširila na veći dio Hrvatske. Radi se o jednom kompleksnom oblačnom sustavu, praćenom ciklonom koja se spušta niz Italiju i donijela nam je promjenu uz čestu pojavu kiše. Ponegdje je i obilnije, osobito na sjevernom Jadranu, gdje je zabilježena i grmljavina. Uz olujno jugo bilo je i dosta poremećaja u pomorskom i cestovnom prometu. Noć pred nama donosi nam i dalje povremenu pojavu kiše, glavninom ipak čini se u istočnijim i južnijim područjima, pogotovo u Dalmaciji gdje su tijekom noćnih sati mjestimice mogući i obilniji grmljavinski pljuskovi. Sutra tijekom dana slično, većinom oblačno, svježe, vjetrovito i dalje uz pojavu kiše, osobito u Slavoniji, na Banovini, u Gorskoj Hrvatskoj te u Dalmaciji. Čini se da će sjeverozapadni krajevi i sjeverni Jadran sutra imati najpovoljnije vrijeme. Najviše suhog vremena uz kraća sunčana razdoblja, pogotovo u Istri. Najviše kiše na krajnjem jugu, gdje su i tijekom poslijepodnevnih sati mogući obilniji grmljavinski pljuskovi. Sve to bit će praćeno i padom temperature. Noćne vrijednosti na kontinentu većinom oko ili malo ispod 10 stupnjeva uz okretanje vjetra na sjeveroistočni i sjeverni smjer. Jaka bura zapuhaće u podvelebitskom području pa će i ovdje malo ohladiti, dok će južno od Splita još tijekom noći i jutra puhati jako mjestimice i olujno jugo uz temperature koje će biti bliže 20.
Dnevni maksimalci na kontinentu značajno niži nego prošlih dana, uglavnom između 9 i 13 Celzijevih stupnjeva i dalje uz umjereni pojačan sjeveroistočni vjetar, dok će na Jadranu te brojke biti uglavnom između 15 i 18 Celzijevih stupnjeva. Do kraja dana bura će se postupno raširiti i na krajnji jug. Sljedećih nekoliko dana na kontinentu dolazi do brzinske stabilizacije vremena, pa nakon evo kišne subote, pogotovo u Slavoniji, od nedjelje nadalje imamo suhe dane. Biće dosta magle i niskih oblaka, osobito u nizinama unutrašnjosti, iako su u poslijepodnevnim satima moguća i sunčana razdoblja. Nešto hladnije, pogotovo noću, tako da postoji mogućnost da uz noćnu vedrinu bude i pojave slaboga mraza. Na Jadranu neće biti mraza, ali bit će bure sve do nedjelje pa i ponedjeljka kada se očekuje njeno značajno slabljenje. Nakon toga će završetak ovoga i početak sljedećeg tjedna donijeti puno sunčanog, suhog i mirnijega vremena, ali će i ovdje biti nešto svježije, pogotovo u jutarnjim satima. Sve u svemu, kad nas prijeđe ova ciklona tijekom vikenda koja donosi dosta oborina, buru i pad temperature, čini se da od nedjelje možemo računati na ponovo stabilniji niz dana uz većinom suho vrijeme, ali i dosta magle u nizinama unutrašnjosti. Toliko, dnevnik je gotov. Želim vam ugodan nastavak večeri. Doviđenja.